U Modriči je služen pomen i obilježena 16. godišnjica od smrti nekadašnjeg predsjednika Republike Srpske Milana Jelića. Obilježavanju su prisustvovali članovi Jelićeve porodice, brojni prijatelji, predstavnici lokalne zajednice i zvaničnici sa republičkog nivoa, potpredsjednica parlamenta Srpske Anja Ljubojević, ministri Siniša Karan i Daniel Egić. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je Milan Jelić ostavio neizbrisiv trag i nemjerljiv doprinos stabilizaciji i razvoju Srpske, jačanju i očuvanju njenih institucija. Milan Jelić preminuo je u Modriči 30. septembra 2007. godine od posljedica srčanog udara. Smrt ga je zatekla na funkcijama predsjednika Republike Srpske, potpredsjednika SNSD-a, predsjednika Fudbalskog saveza Republike Srpske i Fudbalskog saveza BiH. Obavljao je najodgovornije poslove i funkcije u privredi Modriči, a bio je ministar privrede, energetike i razvoja Republike Srpske. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da je Milan Jelić ostavio neizbrisiv trag i nemjerljiv doprinos stabilizaciji i razvoju Srpske, jačanju i očuvanju njenih institucija i stoga i danas, 16 godina od njegove smrti, čuvamo sjećanje na ovog velikog čovjeka, političara, privrednika i sportistu. Sjećanje na oca, supruga, brata ne bledi, nego nas osnažuje, poručio je Petar Jelić. Svakim danom smo sve više i više svjesni šta je on bio, šta je radio za ovaj grad, za ovu regiju, za republiku. Svjesni smo da smo živjeli pored jednog velikana i samim tim ta naša bol svakim danom je sve veća. Ali evo, kao i svake godine, zahvalni smo što toliko ljudi dođe da zove se na pomen oca i naravno zahvalni smo institucijama Republike Srpske koji i dalje čuvaju pomen na svog predsjednika. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan kaže da se i nakon 16 godina osjećaju snažni tragovi koje je ostavio Milan Jelić. Kao državnik i kao predsjednik pokazao nam je kako se voli Republika Srpska. Na jedan specifičan i poseban način izražavao patriotizam i snažio Republiku Srpsku. Od njega se moglo mnogo naučiti i kroz privredu i vladu. Kao predsjednik dao je sebe za Republiku Srpsku, poručio je izaslanik srpskog člana predsjedništva Boško Tomić. Ja sam imao priliku da zajedno sa pokojnim Milanom Jelićem budem u vladi Republike Srpske. Bio je ponos sa takvim čovjekom raditi. Ne samo da je bio privrednik, ne samo da je bio sportista, ne samo da je bio ljudina, nego je bio iznad svega veliki čovjek. Za svoj rad Jelić je dobio mnogo prestižnih priznanja, među kojima su menadžer decenije u BiH 2003. godine, orden za stvaralaštvo na briselskoj izložbi inovacija 2005. i orden Svetog Save. A njegova najznačajnija zaostavština mladima je fond Dr. Milan Jelić, koji finansira najbolje studente koji će ostati da žive i rade u Republici Srpskoj.